Kako mislite, ljudi, koje je rješenje? Treba napraviti to i Ja sam na demokratiji Dubrovnika sa najznačajnijih umjetnika u hrvatskom, crnogorskom, umjetnikom, europskom i svjetskom. Umjetnik je krasno, uređujuće i svega čovjek tijelo stavlja. Sad smo sad sam snimao. Da, dobro. Možda hvala na pusti. Jest vrsta, pa da dažem dobre konžice. Kratko, poštovanje ste dobro. Evo. Dobro vam večer, dragi prijatelji, kolege, županici i prije svega štovatelji, ljubitelji lika i djela Dimitrija Popovića. Srdačno vas pozdravljam u ime dakako samog umjetnika, nacionalne zajednice Crnogoraca Hrvatske i dakako svoje osobno ime. Dobro vam večer i dobrodošli. Današnju izložbu čine dvije grafičke mape pod nazivom Čudotvorac Cetinski i Kralj. Grafičke mape posvećene su crnogorskim vladarima Petru I. Petroviću Njegošu, Svetom Petru i njegovoj 190. godišnjici smrti i kralji Nikolu I. Petroviću Njegošu i njegovoj 100. godišnjici smrti. Riječ je o limitiranom izdanju od po 100 primjeraka, numeriranima od 1 do 100, a svaka grafika originalno je potpisana od strane Dimitrija Popovića. Izdavači su Nacionalna zajednica Crnogoraca Hrvatske i Skaner Studio. Mape su tiskane uz pomoć Savjeta za nacionalne manjine. Prije obraćanja zamolit ću našeg uglednog glumca Momčilo Taševića koji će interpretirati pjesmu Ima jedno mjesto. Dobro večer. Ja možda mogu i bez mikrofona, jel da? Ima jedno mjesto gdje i sad mirišu lipe. Znam da znate korake mi prate. Kad god sam zaveslao u velikim cipelama poznatim putem, čutao sam ja. A čutale su i lipe. Taman pomislim slovo da izustim, a one svojim granama da čutim. Evo sad ne čuju ni glasa od mene. Nisam tu. Daleko sam bio od sebe. Hodam drugim mjestom po kući i držim male prste koji uče da naprave prve korake čvrste. Pričam kuda su hodali moji prsti i kako su oni postali čvrsti. Znam ja baš skoro svaki kamen i ko je upalio taj veliki plamen, da imam sve u oku i među zubima. Volim to drugačije u mojim ljudima. Dok ležim, provlačim prste kroz kosu svake lipe u redu. Opet sam školarac na nekom novom letu, ali sad me žuljaju one velike cipele. U novim gazim lako, ali kako da zaboravim one prve korake, tek tako. Prva putovanja od kuće do pjace između lipa u redu. I kad sam prvi put uzeo kredu, još se sjećam one stare fotografije bez zuba, ka kum kad se napije. Imam zlata za cijeli život. To će biti moj život. Gdje god budu gazili koraci, šećanje će mi biti linije. Vazda iste linije. Kad smo krali jabuke i pili vodu iz iste metalne činije, iz dvorišta odmah pored škole. A koga sad one cure vole? Kad nisam znao ni što mi u krvi pamti ili neka onaj moj poljubac prvi. Gdje su sad cipele za veslanje cetinske kiše? Padaju i sad vodački, znam. Ali ko sad o tome piše? Bio sam još jedan
sa lebom od marmelade koji ispod lipe od sunca malo lada krade. I evo me tu sam. Možda na posljednjoj stranici sebe. Noćas želim da se šetim tebe. Svakog ćoška i svake kunete. Mislim da na svijetu ne postoje takva mjesta. Ili bar nisu česta. Odlasci na dan, mjesec ili čitave godine to ne mogu nikako da promijene. Ja sam cetinski čudak, formirani lutak, koji evo nema gumicu da briše sjećanja. Sjećanje cipela koja su vodile kretanja od kuće do pjace, od pjace do kuće, sve je to nekako kao jučer. Ti si moj omiljeni kamen. Okrenem se i opet stanem. Ima li na svijet takvo mjesto? Možda ima, ali sigurno nije često. Vidim gdje su možda granice smisla, čija je sujeta, novi komad odgrizla. Čujem i glas da sam ubica mačaka, a nije sam. I one su dio životnih tačaka. Ali strpjeću udara onih što šuškaju, njima je mozak i onako dat, samo da mučkaju. Ja neću da upamtim takve stvorove. Kad je potrebno, ja imam lipe. One sve rupe u meni zakrpe. Ja sam onaj isti koji sam bio. Možda malo više lud nego što sam htio. Imao sam sreću da dišem taj zrak. Ko razumije, to je onaj početni znak. Ima jedno mjesto koje će vazda ostati grad, iako ga prave selom sad. Ali ja nemam ništa protiv takvog sela. To je moj grad. To je moj grad. To je naš grad. Hvala gospodinu Otaševiću, a sada pozivam predsjednika Nacionalne zajednice Crnogoraca Hrvatske, gospodina Danilu Ivezića, da nam se obrati s nekoliko riječi. Izvolite. Između getoizacije i asimilacije Nacionalna zajednica Crnogoraca Hrvatske u okviru integrativnih procesa legitimira kulturu kao osnovno sredstvo za ostvarivanje svoga cilja. Postavili smo si zadatak da te kulturne manifestacije odista budu kvalitetne, reprezentativne i vrijedne. I tu je točka suradnje s Dimitrijem Popovićem. Brojni projekti, brojna kulturna događanja realizirani su zajednički. Nastojali smo i uvijek nastojimo da ta kulturna događanja budu ne samo događanje crnogorske zajednice, nego da to odista postane kulturno događanje grada Zagreba, Republike Hrvatske. Večerašnja izložba je i upravo potvrda tih osnovnih naših nastojanja. Suradnja s Dimitrijem datira odavno. Ona je rezultirala mnogim grafikama, knjigama, plakatima, slikama, skulpturama i grafičkim mapama. Jer samo podsjetiti na jednu skulpturu koju smo Dimitrije i mi poklonili Cetinju i koja se nalazi na Cetinju ispred Vladinog doma u slavu Njegoševe misli. I za kraj, samo na brzinu, zapisao sam da ne zaboravim, što smo mi to s Dimitrijem ostavili u nasljeđe i onim budućim generacijama i kulturi grada Zagreba i kulturi Republike Hrvatske. Knjige Smrt Danila Kiša, Proces Kafkinog preobražaja,
Luča Njegoševe noći, likovni zapisi u doba korone, monografije, reprezentativna monografija Art, monografija Judita, Saloma, monografije Kazališni plakati, monografija Misterium Luče mikrokozma. I ne završavaju. Hvala. A sada naravno onaj zbog koga smo svi večeras ovdje, Dimitrije Popović. Dobro večer svima. Puno hvala što ste došli na polje ružno i prije te tiše. Ovo izvrsna interpretacija ove lijepe pjesme me uproražava na naše Cetinje i na čuvene cetinske piše koje su gotovo i blisko karakterom od toga i svega onoga što voda istovremeno nosi i život i smrt. Zahvaljujem se gospodinu Draganu Piveziću na lijepim riječima i Bogani puno smo napravili. I drago mi je da se na taj način kroz ovu aktivnost obogaćuje život i Crne Gore i Hrvatske. Kroz zajedničke projekte. Ove dvije mape su dokaz tome. I drago mi je to lijepo prostor, ambijent, galerije, Hristovo Stanković, da su uskolačena dva različita vremena, jednog kontinuiteta, tako je Petra Prva i Kralja Nikola. Da ne bih sada dugo govorio ili pojašnjavao ono što već je napisano u tekstu, što je Pavle Goranović, ja smo autori tekstova u pregovornim mapama. Dopustite mi samo da unesem nam malo ležerni ton u ozbiljnu temu. Obično se smatra na predrasu da postoji da su Crnogorci lijeni narod. Moguće da je ta lijenost koja je svojstvena Mediteranu od takva moguće velikoga italijanskog pjesnika Cesara Paveza napiše knjigu koja nosi naslov Rad umara. I to je činjenica koja savređuje i filozofsku i psihološku raspravu ili razmišljanja o tom što rad umara italijanci. Međutim, sa krajem bih citirao jednog velikog pjesnika, Eliota, koji je na jednoj konferenciji u tom domu o kulturama evropskih zemalja i tradiciji njihove rekao sljedeće. Tradicija nije nešto što se događa samo po sebi. Tako vam je potrebna. Onda, gospodo, morate steći rad. Eto, ja mislim da Crnogorska zajednica ima je suradnja sa zajednicom i sa studijom sa gospodinom Salićevićem. Dokazuje, evo,
kao i izložba da radimo i da na neki način opovrgavamo tu predrasudu o jednosti. Hvala vam na pažnju. Još jednom se zahvaljujem što ste došli, kao uvijek se odazvali ovako u velikom broju, uživajte u izložbi, u druženju, no evo prije samog kraja još jednom pozivam Momčila da pročita jednu pjesmu. Hvala vam lijepo na dolasku. Ovo ću iz glave. Naše žizni proljeće je kratko. Znojno ljeto za njime sljeduje smutna jesen i ledena zima. Dan za danom vjenčuje se tokom. Nema dana koji mi želimo, niti blaženstva za kojim čeznemo. Ko će vjetar ludi zauzdati, kol pučini zabranit kipjeti, kol granicu želji naznačiti. Čovjek organ dosta slabi ima da izrazi svoje čuvstvovanje. Zato znake različite dava, različita tjelodviženja. S točke svake pogledaj čovjeka. Kako hoćeš sudi o čovjeku, tajna čovjeku, čovjek je najviša. Izložbu proglašavamo tvojom. Uživajte.